Crikvenica je od jučerašnjega dana u duhu srednjega vijeka. Razlog je obilježavanje četvrtih dana Frankopana u crikveničkim parkovima i na glavnome trgu. Prvi dani Frankopana organizirani su prije, dakle, 3 godine, kada smo slavili 600. godišnicu prvog spomena imena Crikvenica, jer je upravo knez Nikola Frankopan darovao Pavlinima ovu crkvicu, pa je na neki način se tu prvi put spominje taj naziv i od tada se u stvari Crikvenica pod tim imenom i vodi. Crikveničani su oživjeli povijest prikazom srednjevjekovnog života. Najupečatljiviji su bili vitezovi sa svojom opremom u viteškim taborima. Za samozaštitu od cijekova su imali ovakve verižne oklope. Znači, to je košulja, kao što vidite, dolazi otprilike do negdje pola bedara, tako da štiti i taj dio. Materijal od? Čelik. Sve je rukom pleteno. Posjetitelji su mogli uživo vidjeti i arsenal pravoga viteškog oružja. Mlad, dakle, oružje sa 3 lanca. Često su znali biti, recimo, kugle na kraju. Zgodno je jer ako pogodite, recimo, sa drškom protivniku po štitu, lanci će se zaplest preko štita, mogu potrgati ruku ispod ili opet sjest na rame kad si u neki drugi dio. Rezultat nekadašnjih brojnih vojnih pohoda bile su bolnice prepune ranjenika, pa je manifestacija postavila jedan takav šator. Ovdje imamo pribor za amputaciju gdje ste sa čekićem i gljetom prvo ste lomili kosti, zatim ste sa nožem. I to sve bez anestezije? Sve bez anestezije. Mislim, anestezija je bila neko žestoko piće i zagrizi ste kožu. Zapravo je najbolja stvar ako ste pali u nesvijest dok se to događalo. Nakon toga su se, znači, sa nožem i sa škarama prelazile te tive i nakon toga je išla pila. Na srednjovjekovnom sajmu prezentirani su stari zanati poput lončarstva, kožarstva, tokarstva. Osim tipičnih starovjekovnih djelatnosti, na sajmu su se mogli kušati i kupiti domaći proizvodi iz cijele Hrvatske, a turista nije nedostajalo. Prvi puta posjećujem ovaj festival i uistinu sam impresionirana jer sam vidjela toliko autentičnih proizvoda. Volim rukotvorine od drva i voljela bih sama to napraviti, no ne mogu, pa sam ga kupila. Dani Frankopana završavaju večeras i to povijesnim predstavama, vojnim vježbama i naravno glazbom.